građani i građanke. 2. siječnja održavaju se izbori za predsjednika Republike Hrvatske. Birališta su otvorena od 7 do 19 sati. Birački odbor uručit će vam glasački listić nakon predočenja osobne iskaznice ili putovnice. Na glasačkom listiću zaokružujete jedan redni broj. Ukoliko na izborni dan niste upisani u popis birača, pravo za glasovanje ostvaruje se uz potvrdu koju ćete zatražiti u Uredu za opću upravu. Ukoliko niti jedan kandidat ne osvoji najmanje 50% plus jedan glas, održava se drugi izborni krug u koji ulaze 2 kandidata sa najvećim brojem glasova u prvom krugu. Gong! Neka se glas građana čuje.